Vlada Republike Hrvatske vidi grad Sisak i Sisačko-moslavačku županiju kao onaj dio Hrvatske kojemu se daje posebna pozornost i pomoć u rješavanju brojnih gospodarskih, socijalnih, razvojnih i infrastrukturnih pitanja, rekao je na njezinoj 22. sjednici održanoj u Sisku premijer Andrej Plenković. A te će njegove riječi potvrditi odluke donesene na ovoj sjednici prema kojima će se 250 milijuna kuna investirati u izgradnju mosta preko Odre, kružnog toka na spojnoj cesti kod čvora Sisak-Sisak, sanaciju mosta Gromova te obnovu važnih državnih i županijskih cesta. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske domaćinima u Sisku na početku 22. sjednice objasnio je ciljeve dolaska u Sisak. Dopustite mi da na početku kažem nekoliko riječi o cilju našega današnjega boravka u Sisku i prije svega da još jedan put zahvalim i predstavnicima INA-e s kojima smo se dio kolega i kolegica u Vladi susreli neposredno prije sjednice Vlade, posjetili smo rafineriju i mislim da je to jedna važna poruka o brizi Vlade Republike Hrvatske za našu najveću naftnu kompaniju koja ima izuzetno važan utjecaj na hrvatsko gospodarstvo, a posebno zbog rafinerije i na Sisačko-moslavačku županiju. Mi danas želimo poslati poruku da ova Vlada vidi i grad Sisak i Sisačko-moslavačku županiju kao onaj dio Hrvatske koje moramo dati posebnu pozornost i koje moramo pomoći u rješavanju brojnih gospodarskih, socijalnih, razvojnih, infrastrukturnih pitanja. Ova je županija prošla možda najteži put i imala najteže posljedice procesa tranzicije u Republici Hrvatskoj od početka 90-ih do danas. Nažalost, bilježi se i visok trend iseljavanja, smanjenja broja stanovnika na području županije, koji se od 2001. godine od popisa pa do danas smanjio za 15%, oko 29.000 ljudi je manje na području županije i to je uistinu zabrinjavajuće za sve nas. Također, visok je i broj nezaposlenih ljudi, a posljedice teških ratnih razaranja, okupacije za vrijeme velikosrpske Miloševićeve agresije i obrambenog domovinskog rata još uvijek su vidljive u Sisku. 50.000 ljudi je za vrijeme domovinskog rata izbjeglo iz svojih domova, a velika je bila i materijalna šteta koja je pogodila županiju i to u infrastrukturi, industrijskim objektima, ona je iznosila negdje oko 1 milijardu eura. Također, još uvijek je dosta velik dio teritorija županije, nažalost, zagađen minsko-eksplozivnim sredstvima, te je i to jedno od pitanja u kojem nadležne institucije i ministarstva trebaju prionuti rješavanju ovoga problema koji je takav da je ugrožava život naših ljudi u pojedinim dijelovima županije i stoga ćemo učiniti sve da se dovrši proces humanitarnog razminiranja, jer je to i preduvjet za razvoj gospodarstva, osobito drvne industrije i poljoprivrede. Danas imamo na dnevnom redu niz odluka koje pokazuju da naš dolazak ovdje nije samo simboličkog karaktera, nego ima vrlo konkretne mjere za poticanje regionalnog razvoja. Pregled stanja u Sisačko-moslavačkoj županiji dao je župan Ivan Žinić, napominjući kako je hrvatska vlada posljednji put u Sisku zasjedala prije 10 godina i od tada, unatoč obećanjima, ništa se nije promijenilo. Ne tražimo pomoć i mrvice, ali tražimo partnere i jasnu brigu vlade za ovo granično, rijetko naseljeno i hrvatskom povješću nataloženo hrvatsko tlo. Nakon današnje sjednice Vlade Republike Hrvatske u našoj županiji, ništa ne može i ne smije biti isto. Nikako ne smijemo zaboraviti velike industrijske pogone koji imaju određene poteškoće u poslovanju, a spadaju u važne strateške kompanije, pa evo danas smo obišli rafineriju nafte Sisak, tu je Petrokemija Kutina, tu je Lipovica i još mnogi važni pogoni. Želimo očuvati radna mjesta i primarnu proizvodnju ovim kompanijama. Također, kao županija, surađujemo i dajemo potporu malim i srednjim tvrtkama, a samo kroz županijsku mjeru subvencioniranja kamata na poduzetničke kredite u protekloj godini spašeno je preko 300 radnih mjesta i otvoreno još novih 300 radnih mjesta.
Naša županija je bogata drvnom masom, kao što je spomenuo predsjednik, naftom, plinom, kamenom, te smatramo da bi ova bogatstva trebala biti pokretač razvoja i opstanka stanovništva na ovim prostorima. Također imamo veliki broj drvoprerađivača koji se razvijaju i zapošljavaju veliki broj radnika, te je potrebna pravednija preraspodjela i drvne mase. Budući je Sisačko-moslavačka županija zadužena do krajnjih granica i sve do 2019. godine nemamo mogućnost kreditnog zaduživanja, okrenuli smo se novim oblicima financiranja, prije svega sredstvima iz strukturnih i kohezijskih fondova Europske unije. Moram se ovom prilikom pohvaliti kako naš stručni tim ostvaruje sjajne rezultate, jer smo prošle godine bili najuspješnija županija u povlačenju sredstava iz EU fondova. Najveći projekt koji financira iz EU fondova je projekt razminiranja poljoprivrednog zemljišta koji je financiran iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj. Ukupna vrijednost ovog projekta je gotovo 150 milijuna, a tim sredstvima razminirat će se preko 24 km poljoprivrednih površina. Projekt razminiranja će biti dovršen do kraja 2017. godine i od tada Sisačko-moslavačka županija neće imati više miniranih poljoprivrednih površina. Ostaje još problem oko 60 četvornih kilometara minski sumnjivih šumskih površina. Sisačko-moslavačka županija u svojim strateškim planovima među ostalim se opredijelila za razvoj poljoprivrede i turizma. Zato ću izdvojiti jedan od naših projekata pod nazivom Kupujmo lokalno, koji za cilj ima osnaživanje malih poljoprivrednih proizvođača te organiziranje otkupa i plasmana njihovih proizvoda. Okupljeni u zadruzi zajednice proizvođača Sisačko-moslavačke županije, čiji su osnivači županija, Županijska razvojna agencija, 8 gradova i općina, zajedno radimo na promociji lokalne proizvodnje i potrošnje te ukazivanju na bogatstva kojima obiluju naši krajevi. U planu je otvaranje 10 trgovina, a ovog trena imamo 4 trgovine otvorene u našim gradovima. Plan nam je to proširiti i na Zagreb i Dubrovnik. Krajnji je cilj ovog projekta dovesti kvalitetne domaće proizvode na stolove naših bolnica, škola, vrtića i ostalih institucija. Također, jedan projekt koji je županija prijavila na natječaj Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije pod nazivom Baština Zrinski, budućnost Banovine, na izradu projektne dokumentacije za obnovu starog grada Zrina, utvrde Gozdansko, kompleksa Kovnice Novca u Bišlincu i crkve Svete Marije Magdalene u Zrinu. Uz potporu Ministarstva kulture, županija obnavlja stari grad Zrin i u ovoj godini obnovit će se ulaz u ovu utvrdu. Kao dio projekta revitalizacije Banovina osnovali smo i ustanovu u kulturi, interpretacijski centar baštine Banovine. Jedan od važnih prioriteta je razvoj kontinentalnog turizma. Sisačko-moslavačka županija svojim redovitim mjerima potiče ulaganje u nove i unapređenje postojećih turističkih proizvoda. Razvoj i podizanje kvalitete turističke ponude u županiji uz valorizaciju prirodne i kulturne baštine. Uveli smo i mjeru subvencioniranja dolaska turista na područje naše županije, a riječ je o bespovratnim sredstvima za turističke i putničke agencije koje organizirano dovode turiste na naše područje. Posebno se ponosimo s našim biserom lječilišnog turizma, lječilištem Topusko. Riječ je o golemom turističkom potencijalu koji je godinama urušavan, a nudi kvalitetnu termalnu vodu, bogatu povijest, ugled, iskustvo lječilišnog i zdravstvenog turizma. Lječilište već drugu poslovnu godinu završava pozitivnim poslovanjem, no poslovanje je ozbiljno opterećeno kreditnim zaduženjem od 35 milijuna kuna koje lječilište ne može vratiti. Drugi turistički biser naše županije je Lonjsko polje. Riječ je o najveće zaštićenom močvarnom području u Hrvatskoj sa selom Roda Čigočem i Krapjem, selom graditeljske baštine. Projekt Moslavačka vinska cesta primjer je dobre prakse kojem Udruženje profesionalnih vinara zajednički promovira svoje proizvode s naglaskom na autohtonu sortu Škrlet. Ovo vino označava se kao izvorno hrvatsko, čime se upotpunjuje turistička ponuda naše županije. Škrlet kao brend postaje novi sinonim za Moslavinu, te osigurava opstanak i nastanak novih vinara na području naše županije.
Prometna infrastruktura je dosta široka i naša županija je površinom jedna od najvećih u Hrvatskoj, no iznimno je loše prometno povezana. Stoga želimo da se u mandatu ove vlade dovrši autocesta od Zagreba do Siska, kao i izgradi brza cesta Popovača-Glina-Ogulin. Bolja prometna povezanost nužna je za gospodarski i turistički razvoj, mobilnost stanovništva, ali je važna i sa sigurnosnog aspekta, jer naša županija ima vrlo dugu granicu sa susjednom Bosnom i Hercegovinom. No, kao županija i županijska uprava za ceste imamo gotovo nepremostivih problema. Naime, prijašnje Ministarstvo prometa, pomorstva i infrastrukture izmjenom pravilnika za financiranje i građenje županijskih i lokalnih cesta umanjila su sredstva za naknade za financiranje i građenje za otprilike za 8 milijuna kuna, te je ŽUC našu u 2015. godini dobio samo 800 tisuća kuna. Kada spomenemo podatak da je županija 2012. godine iz ovih naknada dobila 22 milijuna kuna, jasno je koliko je ovaj problem ozbiljan. Od strateške važnosti za razvoj naše županije su i riječni plovni putevi i razvoj luke Sisak. Luka Sisak danas funkcionira u dijelu naftne luke Crnac na rijeci Savi, a pristanište i skladište danas nije u funkciji. Što se tiče projekata koji su u završnoj fazi, koje zajedno sa državnim institucijama radimo, to je Dom za starije u Glini, gdje će biti otvoren novi suvremeni objekt koji je financiran temeljem sporazuma o dodjeli bespovratnih sredstava između Republike Hrvatske i Razvojne banke Vijeća Europe. Ukupna investicija iznosi 20 milijuna kuna, a dom će primiti 75 korisnika. U gradnji je nova osnovna škola u Popovači, koju je Sisačko-moslavačka županija krenula graditi vlastitim sredstvima, kreditnim zaduženjem od 50 milijuna kuna. Ova suvremena škola upravo se dovršava, a završetak radova se očekuje proljeće ove godine. Ministarstvo znanosti i obrazovanja u suradnji sa Sisačko-moslavačkom županijom tijekom 2017. planira završetak nove strukovne škole u Sisku. Površina ove škole je 3432 metra kvadratna sa 18 učionica opremljenim praktikumima koji će zadovoljavati potrebe strukovnog obrazovanja gotovo 600 učenika u 27 obrazovnih programa. Ukupna investicija u ovaj objekt je 36 milijuna kuna. Škola će se opremiti najsuvremenijom opremom za strukovno obrazovanje vrijednom više od 2,6 milijuna kuna. Staru zgradu strukovne škole planiramo urediti učenički dom koji bi u prvoj fazi mogao primiti oko 70 učenika, a u drugoj fazi još toliko. Koliko je ova investicija važna, govori podatak da svake godine više od 100 učenika iz naše županije upiše škole u drugim dijelovima Hrvatske za zanimanja koja postoje u Sisku. Riječ je o većinom učenicima iz ruralnog područja koji nemaju dobru prometnu povezanost sa Siskom i odlaze najviše u Zagreb. Što se tiče mjera koje smo kao županija pokrenuli kako bi potaknuli stvaranje obitelji s više djeca, svakako moramo spomenuti naše pronatalitetne mjere, jer naše stanovništvo je sve starije, a na 10 umirovljenika dolazi tek 8 zaposlenih. Demografi prognoziraju da će Sisačko-moslavačka županija, nastavili se ovakav trend, 2030. godine imati 50 tisuća stanovnika manje nego što je imala po zadnjem popisu. Pronatalitetne mjere koje smo uveli prije godinu dana imaju za cilj bar ublažiti snažan pad nataliteta te potaknuti mlade obitelji da imaju troje i više djece. Stoga smo uveli 5 mjera. Subvencioniranje 50% na školsku kuhinju, dodatni bodovi za učeničke stipendije, dodatnih još 25 studentskih stipendija, novčana jednokratna pomoć za rođenje svakog trećeg i sljedećeg djeteta i 50% popusta na sve turističke pakete u top termama u Topusko za obitelji s troje i više djece. Na kraju htio bih istaknuti i nekoliko problema koje jednostavno nije lako riješiti u kratkom roku. Svakako u suradnji sa predsjednikom i vladom Republike Hrvatske očekujemo poboljšanje demografske slike, očuvanje ruralnih prostora i očekujemo puno vezano na ravnomjerni razvoj svih krajeva
naše županije. Također, jedan od velikih problema su darovanje kuća i stanova i zemljišta u državnom vlasništvu, otvaranje novih radnih mjesta i privlačenje investitora. Jedan od problema koji rješavamo je svakako obrana od poplave i mogućnosti eksploatacije šljunka iz naših rijeka. Također želim istaknuti i sigurnosni aspekt, jer granica kojom graniči naša županija duga je preko 183 km i izmještanjem policijske uprave napravili bi se određeni problemi. Znajući koliko ozbiljnih investicija će uslijediti u Sisačko-moslavačkoj županiji, zahvaljujući potpori Vlade Republike Hrvatske i predsjednika Andreja Plenkovića, želim vam u ime svih stanovnika ove županije zahvaliti na podršci, suradnji i od danas ubrzanom razvoju Sisačko-moslavačke županije. Za gradonačelnicu Siska Kristinu Ikić-Baniček uz ostale veliki je problem loša prometna infrastruktura. Vjerojatno ste svjedoci da je grad Sisak u posljednjih nekoliko godina u široj hrvatskoj javnosti percipiran kroz dvije teme. Jedna je Sisačka rafinerija, druga su bile poplave. O Sisačkoj rafineriji mislim da nema potrebe više govoriti. Kao što sam istaknula na sastanku u INA-i, uvjerena sam da je ova Vlada prepoznala strateški značaj ne samo zbog radnih mjesta nego i zbog nastavka industrijske proizvodnje i energetske neovisnosti Republike Hrvatske. A evo koristim prigodu i da vam unaprijed zahvalim i na svim naporima koje ulažete da se u buduće grad Sisak ne spominje u kontekstu poplava, prvenstveno ne samo kroz projekte Hrvatskih voda, izgradnje obrambenih nasipa, nego i kroz prije spomenute omogućavanje iskorištavanja eksploatacije šljunka i uređenje tokova rijeke, koji znate da je Sisak okružen sa čak 4 rijeke. Prvi projekt, dakle, koji je u tijeku, koji je započeo prije 4 godine, je pročistač otpadnih voda. Ukupna investicija 29 milijuna eura i financira se, dakle, osim iz EU fondova i sredstvima Republike Hrvatske, Hrvatskih voda i Sisačkog vodovoda. Projekt predviđa, dakle, izgradnju uređaja za 60 tisuća stanovnika koji bi za negdje mjesec dana trebao krenuti u probni rad. Međutim, budući da je ovim projektom izgrađeno samo 8 km mreže za kanalizaciju, nužan je nastavak investicije Hrvatskih voda i Sisačkog vodovoda kako bi osigurali zapravo isplativost samog uređaja. Sljedeći projekt, investicija Hrvatskih željeznica, obnova željezničkog kolodvora Sisak, specifična na razini Hrvatske budući da su radovi počeli 2013. i tada je pronalaskom vrijednog arheološkog nalazišta zapravo gotovo 2 godine radovi su stajali. Vjerujemo da će tijekom 2017. se zaista završiti radovi i da će Sisak dobiti novu i modernu željezničku stanicu. Zatim Beto, investicija HEP-a, kombinirana kogeneracijska elektrana koja bi na šumsku biomasu proizvodila električnu i toplinsku energiju. Ugovor je i radovi su krenuli 2015. Uskoro očekujemo početak pokusnog rada. Vezano za tu problematiku već smo pokrenuli razgovore i sa HEP-om da bi trebalo razmotriti mogućnost niže cijene toplinske energije za građane Siska s obzirom na novi, dakle, uređaj i novi dotok toplinske energije, budući se Siščani plaćaju jednu od skupljih cijena toplinske energije u Republici Hrvatskoj. Projekt koji je evo nedavno potpisan u zgradi županije, ugovor o sufinanciranju prve faze izgradnje komunalnog pristaništa, investicija Lučke uprave Hrvatskih voda, Agencije za vodne puteve grada Siska i Sisačko-moslavačke županije. Ukupna vrijednost sve tri faze je 5,5 milijuna eura i sa završetkom, dakle, očekujemo pristanište sa 200 vezova, novi sadržaj i nove gospodarske sadržaje u tom dijelu Siska i povratak, dakle, zapravo rijeci Kupi. Projekti koje je grad Sisak planira nominirati za EU fondove, a evo upravo je ovo jedna od točaka današnje sjednice, na čemu zahvaljujem i predsjedniku Vlade i ministru Mariću, budući da sam im
to i prilikom našeg prvog susreta predstavila, tehnološki park. Dakle, zamišljamo da u prostoru bivše upravne zgrade Željezare napravimo svojevrsni inkubacijski centar za inovativna tehnološka startup poduzeća i na taj način ne omogućimo samo transfer znanja sa našeg metalurškog fakulteta u Sisku i odlične tehničke škole, nego i poduzeća i svih ostalih razvojnih agencija upravo na području novih tehnologija. Danas na sjednici također imate točku vojarne Lađarske. Ovaj prikaz je ovdje samo da vidite zapravo da je i grad Sisak to percipira kao važnu stvar. Mi smo to vidjeli kao kulturno-edukativni centar, budući da nam kronično fale smješteni kapaciteti ne samo za kulturne i edukativne sadržaje, nego i smješteni u smislu hostela. Vjerujem da će i sa ovim projektom županije zgrada, dakle, biti privedena svrsi i da će se i neki od ovih problema koje grad Sisak ima isto tako adresirati. Komunalna zona, dakle, prošli ste krenje na ulasku u Sisak. Ovaj projekt koji ćemo nominirati za EU fondove predviđa rekonstrukciju postojeće cestovne infrastrukture i izgradnju nove, kako bi naravno povećali konkurentnost sisačkih poduzetnika i naravno u konačnici povećali zaposlenost ne samo u gradu Sisku, nego i u Sisačko-moslavačkoj županiji. Centar kreativnih industrija, odnosno CIX ili kreativni inkubator, predviđa obnovu i opremanje novih 948 kvadrata za potporu i razvoj poduzetništva. U Sisku postoji poduzetnički inkubator Pisak, koji je u prostoru bivšeg razvojnog centra Željezare. Međutim, budući da je 100% popunjen, potrebni su nam, dakle, novi prostori za startup poduzeća i upravo za područje kreativne industrije. Isto tako, projekt namijenjen poduzetništvu i izgradnje komunalne infrastrukture. Sadašnja poslovna zona Barutana, osim što, dakle, trebamo osigurati preduvjete da se objedini gradsko i zemljište koje je trenutno u vlasništvu Ministarstva državne imovine, predviđa i izgradnju sve infrastrukture koje, dakle, naši poduzetnici očekuju. Budući da trenutna poduzetnička zona, južna industrijska zona je popunjenost 90% i želimo anticipirati taj problem i već osigurati prostor za nove investitore, a ne da ih moramo odbijati jer nemamo praznih parcela. I ono zapravo što je trebalo možda na početku reći, ali evo, ako spomenemo zadnje, možda će vam najbolje ostati u sjećanju, nulti prioritet ili nulta točka novi most na rijeci Kupi, nešto što je spomenuto na sjednici održanoj prije 10 godina da će se ići u gradnju, nažalost nije do toga došlo. Sada upravo studije Hrvatskih cesta su, dakle, izradile varijantna rješenja i omogućile da se stvore preduvjeti izgradnju novog mosta preko rijeke Kupe, budući da jedini most koji povezuje lijevu i desnu stranu grada je most Gromova, koji vidite po samom dnevnom redu, nužna mu je sanacija. Imamo još stari most koji je zaštićeno kulturno dobro, ima ograničenja u prometovanju i jednosmjeran je. Stoga bi ovaj most riješio ne samo preusmjeravanje tranzitnog prometa kompletno koji sada prolazi kroz centar grada, nego i rasterećenje mosta Gromova u budućnosti i zatvaranje gradskog prstena uz ujedno povezivanje državnih cesta D37 i D36. Studija urbane mobilnosti koju nam je Deloitte zajedno sa Prometnim fakultetom izradio pokazuje da ukoliko se most izgradi do 2020. prometno opterećenje se smanjuje za 15,8%, vrijeme kašnjenja svih vozila 15,7% i, dakle, broj sati koji putnici na području grada provedu u automobilu čak za 20%. I most, dakle, na rijeci Odri i spoj prema autocesti. Ulaskom u Sisak i sami ste bili svjedoci da je sadašnji most neadekvatan, zastarjeo, da predstavlja svojevrsno usko grlo na samom ulazu u grad Sisak.
projektirana autocesta dovršena je do Lekenika, a studija varijantnih rješenja vođenja prometa u koridoru državne ceste D36 na dionici Žažina-Sisak koje su napravile Hrvatske ceste dokazala je nužnost izgradnje brze ceste i mosta sa kružnim tokom, odnosno prometnim čvorištem u nastavku. Ovime bi se riješio i problem neadekvatnog cestovno-željezničkog prijelaza u Odri, da se desilo dakle, da je vlak u trenutku dok vi prelazite morali bi čekati, što nije dakle, uobičajeno prometno rješenje na ostatku Republike Hrvatske. Sama dionica dakle, koja sada prolazi kroz pristupna naselja je vrlo loša i zapravo ovaj most je ne samo od iznimne važnosti za geoprometni položaj, već i za gospodarski razvitak grada Siska. Nakon ove sjednice vlade potpisan je ugovor o dodjeli 70 milijuna kuna bespovratnih sredstava za obnovu bolničkog kompleksa i uspostavu dnevne bolnice pri Sisačkoj općoj bolnici te objedinjenog hitnog prijema u sklopu novog središnjeg bolničkog paviljona. Prije svega čestitam ravnatelju bolnice, doktoru Dujmenoviću, na potpisivanju ova dva važna projekta, dakle ukupan iznos 90 milijuna, od toga 70 milijuna financirano sredstvima iz Europske unije. Vrlo konkretna, opipljiva pomoć i realizacija onoga što nam redistribucijska snaga europskog proračuna daje. Prije nekoliko tjedana imali smo jedan ovakav sličan događaj u Vladi Republike Hrvatske, budući da je riječ o pozivu koji se odnosio na brojne zdravstvene ustanove. Uvjeren sam da će i dnevne kirurgije i hitni prijem od ovoga potpisivanja ovoga projekta imati koristiti i osigurati puno višu kvalitetu zdravstvene zaštite svih građana Sisačko-moslavačke županije. Iz fondova Europske unije, iz kojih su financirani i ovi projekti izgradnje novih odjela Sisačke opće bolnice, u Hrvatskoj je financirano još 11 projekata koji bitno unapređuju zdravstvo. Zaista mi je zadovoljstvo da smo evo nakon potpisivanja preko 500 milijuna kuna za dnevne bolnice i kirurgije iz operativnog programa Konkurentnost kohezija danas potpisali i vašu dnevnu bolnicu koju sufinanciramo u iznosu od 50 milijuna kuna sredstvima europskih fondova, dakle 84% od ukupnog iznosa koji je 59 milijuna 300 tisuća kuna, ali isto tako da smo ovim današnjim potpisivanjem drugog ugovora koji se odnosi na objedinjeni hitni bolnički prijem započeli potpisivanje ugovora u sklopu tog ograničenog poziva koji se odnosi isto tako na 173 milijuna kuna koja su na raspolaganju iz operativnog programa pri ovome natječaju. Zaista čestitam i vjerujem da ćemo zajednički u suradnji sa Središnjom agencijom, Ministarstvom zdravstva, kako smo kolega ministar i ja već dogovorili, značajno povećati alokacije sredstava što je u našoj mogućnosti da se sredstva što je prije moguće iskoriste. Zaposlenici ostvarenjem ovih projekata dobivaju bolje uvjete, ali najvažniji su kod toga pacijenti koji će tako dobiti vrhunske zdravstvene usluge. Ja prvenstveno upućujem čestitke građanima Sisačko-moslavačke županije, jer zapravo ovo je potvrda danas da medicina u ovoj županiji prati suvremene tijekove. Dnevna bolnica, jednodnevna kirurgija, objedinjeni hitni prijam je nešto što je trend suvremene svjetske medicine. Iskreno se radujem što i mi to u Hrvatskoj možemo primijeniti, a poglavito ovdje u Sisku gdje kao liječnik znam i tradiciju, a i sadašnje kvalitete ove bolnice i tim više me raduje što će ovo doprinijeti tome, od čega će imati svi stanovnici ove županije i šire koji gravitiraju prema Sisku. A ovo je ujedno i potvrda da zapravo ova vlada u tišini radi, da će se vidjeti iza nas tragovi, a ne samo priče. I ovo što je ministrica najavila, ako budemo pametni, bit će još nešto za Sisak, ali o tom potom. Sigurno da je nakon 22. sjednice Hrvatske vlade bio najzadovoljniji župan Žinić, naravno prvenstveno njegovi sugrađani. Svi zaključci koji su doneseni doista će promijeniti tijek i gospodarski, a evo i tijek života u ovoj županiji. Hvala vam puno u ime svih stanovnika, ali evo želim reći i hvala ministrici i svima onima koji su doprinijeli da do današnjeg potpisivanja ovog sporazuma dođe. Ovaj projekt je san dugogodišnji
stanovnika ove županije. Projekt je počeo se realizirati još davnih 2009. godine, napravljena je projektna dokumentacija 2012. a evo danas 2017. krećemo u financiranje i izgradnju nove bolnice, novog središnjeg paviljona sa sadržajima koji su navedeni. Doista građani Sisačko-moslavačke županije zaslužuju jednaki tretman u zdravstvenoj zaštiti, ali svakako osoblje, medicinsko, liječnici zaslužuju kvalitetne prostore za svoje djelovanje. Pa još jedan put hvala svima i evo vjerujem da je ovo promjena u načinu liječenja u Sisačko-moslavačkoj županiji. Danas definitivno nije trenutak da žalimo što radovi nisu počeli prije godinu dana u vrijednosti 130 milijuna kuna kada su trebali, nego da budemo zahvalni na današnjem potpisivanju i iznalaženju sredstava koji će omogućiti da se dokumentacija za koju su proračun, dakle porezni obveznici dali 3 milijuna kuna, zaista iskoristi. Središnji paviljon je nešto što je nužno potrebno ne samo gradu Sisku nego i županiji, budući da opće bolnici dr. Ivo Pedišić gravitira oko 200.000 ljudi. Sišćani su ovo zaslužili i oni sa boljim zdravljem i oni sa lošim zdravljem, a vjerujem da će i bolja opremljenost bolnice ukloniti trenutni dakle nedostatak i problem odljeva stručnog kadra. Stoga očekujem bolje dane i bolju budućnost za našu bolnicu u Sisku. Moram napomenuti da nam je ovo 13. i 14. ugovor iz poziva u sklopu ulaganja u zdravstvo. Do sada smo potpisali ugovore vrijednosti 650 milijuna kuna. Htio bih čestitati ravnatelju i svim zaposlenicima na pripremi projekta. Projekat će biti izazovan za izvesti iz razloga što se jedan središnji paviljon provodi kroz dva ugovora. Želim napomenuti da smo svi naši zaposlenici Središnje agencije Ministarstva regionalnog 24 sata na raspolaganju i da ćemo zajedno sigurno ovaj 41 mjesec uspješno realizirati ovaj projekt. Evo. Izgradnja novog bolničkog kompleksa velika je promjena na bolje u zdravstvu Sisačko-moslavačke županije. To će najviše značiti i biti najveća korist za naše bolesnike, za naše pacijente koji kod dolaska, kod teških i akutnih oboljenja u prostore objedinjenog hitnog bolničkog prijema sa jednodnevnom kirurgijom moće na jednom mjestu obaviti pregled, obavit će se trijaža, zatim specijalistički i konzilijarni pregledi koji su do sad bili obavljani po pojedinim zgradama unutar bolnice i iziskivali utrošak vremena. Nakon provedene dijagnostičke obrade i uspostavljanja dijagnoze, liječenje će se moći nastaviti u istoj zgradi u prostorima dnevne bolnice. Naravno, to je određena korist i benefit i za sve zdravstvene radnike kojima će se poboljšati uvjeti rada. Oni će raditi u novim, suvremenim, dobro opremljenim ambulantama i bolničkim sobama, a na taj način će se omogućiti će im se brža i bolje postavljanje dijagnoze, liječenje, bolja komunikacija sa pacijentima, bolja komunikacija između samih zdravstvenih radnika. Ovo je još izgradnja ovog paviljona je i benefit za zdravstveni sustav u cjelini, jer na ovaj način povećava se broj liječenja bolesnika u okvirima dnevne bolnice, smanjuje se broj liječenja u stacionarnim ustanovama koje je puno skuplji. Na taj način mi ćemo izgradnjom ovog paviljona itekako uštediti u zdravstvenom sustavu, financijski uštediti u okviru cjelokupnog zdravstvenog sustava. Uz ove ugovore s kojima se unapređuje zdravstvo te sredstva za izgradnju cestovne infrastrukture, hrvatska vlada dala je gradu, županiji i Sisačkoj biskupiji i objekte za namjene prema njihovim potrebama. Mi smo danas donijeli i odluke koje se tiču triju nekretnina koje mi se čini relevantnima. Jedna je bila odluka o doniranju županiji, dakle objekta kojim čime će se unaprijediti djelatnost visokog obrazovanja, a riječ je o bivšoj vojarni, također bivša upravna zgrada Željezare Sisak dodijeljena je gradu Sisku i gdje će se razvijati projekt tehnološkog parka, a Sisačkoj biskupiji nekretnina, to je zemljište za izgradnju crkve Svetog Ivana i Pavla. Imali ste prigodu čuti koliko je različitih aktivnosti već do sada poduzeto, što drugi ministri planiraju. Izdvojit ću današnji susret potpredsjednice vlade i ministrice gospodarstva sa brojnim poduzetnicima Sisačko-moslavačke županije.
Naglasak je da nakon što smo se temeljito upoznali sa stanjem, sa gorućim problemima i to neposredno i od gradonačelnice i od župana prije 2 mjeseca, prigodom ovog prvog posjeta u svojstvu predsjednika vlade ovdje, da napravimo napore, a osobito u privatnom sektoru, poduzetništvu, koji će omogućiti kvalitetni razvoj i županije i grada. Današnja sjednica vlade je, čini mi se, prva nakon 10 ili 11 godina ovdje, a moja je namjera, evo dakle, nakon Vukovara i Siska, da povremeno šaljemo ovakve signale u duhu partnerstva i želje za zajedničkim radom na boljitku svih dijelova Hrvatske, ravnomjernog regionalnog razvoja, na čemu radi ministrica Žalac, koristeći na najbolji mogući način mogućnosti ove financijske perspektive Europske unije i svim sredstvima koja su na raspolaganju, a ovaj projekt koji se odnosi na dnevne bolnice, na kirurgije, na hitni prijam, kojeg je podržao ministar Kujundžić ne samo za Sisak nego i za druge gradove diljem Hrvatske, koji će ravnatelju Dujmenoviću sigurno biti korisni, omogućit će opipljivu i konkretnu viziju poboljšanja kvalitete života građana ove županije. Jedno od bolnih pitanja ne samo grada Siska i Sisačko-moslavačke županije je i INA-ina rafinerija. Mi smo danas prije sjednice vlade sa užim krugom ministara i sa upratnji gradonačelnice i župana razgovarali sa predsjednikom uprave INA-e, jednim članom uprave INA-e, direktorima rafinerije ovdje. Upoznali se sa trenutnim stanjem u rafineriji, brojem zaposlenih, poslovnim planom, aktivnostima. Vidjeli smo na kratko i predstavnike stožera za obranu rafinerije. Nama je cilj da INA bude vertikalno integrirana kompanija koja koristi i nalazišta i plina i nafte, ima dobro funkcionirajuće i modernizirane rafinerije i kvalitetnu maloprodajnu mrežu i na taj način zaokruži svoj doprinos energetskoj opskrbi, energetskoj sigurnosti Republike Hrvatske. Savjet koji smo osnovali sastao se prošlog tjedna, on je utvrdio niz kriterija koji se tiču procesa otkupa, prije svega da taj proces ne generira novi javni dug, a isto tako da bude transparentan, realan, izvodljiv, da se u taj proces uključe odgovarajući savjetnici, da se konzultiraju sve potrebne i nadležne institucije u Republici Hrvatskoj. Prema tome, savjet radi upravo ono što mu je zadaća bila kod osnivanja. Kad je riječ o arbitražnom procesu pred Iksidom u Washingtonu, on se nastavlja normalnim putem. Sukladno informacijama naših pravnih zastupnika, on protječe upravo na onaj način kako je to i trebalo biti, sa odgovarajućim iskazima svjedoka, od kojih su neki u pismenoj formi, a neki će i osobno biti pred tim procesom. Hrvatska vlada je na sjednici u Sisku donijela i niz drugih odluka iz njezinih redovitih aktivnosti. Točka 18, prijedlog odluke o dopuni odluke o ispravama i službama.